Mlada djeva, lijepa kao ruža, zaklopila mile oči snene, pita Boga, hoću li dobit muža, jesi li princa odabrao za mene? Hoće li me do smrti ljubiti, hoćemo li živjet kao u bajci, hoću li slatku dječicu roditi, donijeti radost i ocu i majici? Bog joj veli, djevojčice mlada, cvjetak sam ti krasan odabrao, na srcu ti mirisat će rada, u vrtu je samo za te cvao. Ljeta prošla, djeva posta bakom, za Hrvatsku disala, živjela, riječju, perom, vjerom djeda jakom učinila plemenita djela. 70 dočekala ljeta, a još ruka usahnula nije. Piše baka, brine se i bori za budućnost majke Kroacije. Čuvaj Bože našu domoljubku, blagoslovi žrtvu joj i muku. Usred tmine i nepravde grube, utjeha je hrvatskome puku. Iznjedrila stara Istra, dragulj rodu hrvatskomu, divnu kćerku uma bistra, uzdanicu našem domu. Ljupka, mila bijela vila, trobojkom se okitila, kročila kroz život smjelo, za pravicu bila bitke, svjedokom joj zapis djelo, borbenosti riječi britke, Hrvatica kog zadoji, za slobodu spreman stoji. Prohujala desetljeća, 70 danas slavi, lice vene poput cvijeća, srce crven, bijeli, plavi. Nit će svenut, nit će starit, ljubavlju će za dom žarit.